Nogo postrani, oce provinciale, braccio mistici, braccio i sestre, dragi podučasnici i štovatelji svetove ive. Jučer, u jutarnim satima, penjem se autom preko Vlašića. Vidim neke grupe sa rusacima na leđima idu i nije mi odmah palo na pamet, to su podočasnici. Ali mi je bilo dirljivo vidjeti toliki broj da ide pješke i s puno raspoloženja nasmijani vedi, dakle prihvaćaju tu žrtvu radosno. Vraćajući se sinoć u predvečerje na istom mjestu opet kolona idu ljudi. Posebno me to bilo dirljivo. Ali ne samo to, nego i sada dolazeći autom, zahvaljujući službi sigurnosti, stigao sam na vrijeme, vidim kolona pješke. Sveti Ivo je svetac koji osvaja tom pokorom. Za njegov dan ljudi su raspoloženi za pokoru, za žrtvu. A kad god čovjek čini žrtvu, postaje raspoložen za milost. Za milost koju traži. Vjerujem da ste sve vi, dolazeći do kipa Svetog Ive, vidjeli da na onom štapu što on drži, križ, na njemu piše ili latinski ili hrvatski, kako gdje, onu njegovu koju on izgovorio na rijeci Jordanu, pokazujući na Isusa, Ivo, Janji Božje. Svi doživljavamo sveti Ivo na svoju Isusu. On pokazuje za onoga koji se za nas žrtvovao. Time zapravo pokazuje tko zapravo posvećuje našu žrtvu. A brojni su. Vjerujem i oni koji su po ovoj većini hodili, bilo autom, bilo drugim prevoznim sredstvima, bilo pješke, bile su to žrtve. Ali došli smo onome koji se za nas žrtvovao kako bi nas posvetio. Zato svećenik prije pričesti generalnom gostiju i pokazuje narodu istim riječima Ivana Krstitelja. Evo Janje Božje, evo noga koja oduzima grijehe svijeta. To Janje u tajstvu Eukaristije danas smo slavili kao tijelo, kao svetkovinu tijela i krvi Kristove. To je duhovna hrana. Mi smo se došli nahraniti. Nahraniti svoj duš. Za tijelo ponesemo malo hrane i vode. Ali ovdje smo došli upravo onome koga je Ivan Krstitelj pokazao. Da se nahrani. Vi svi znate tjelesnu hranu, kada gladujemo, onda ona se pretvara u naše tijelo. I iz te hrane dolazi nam tjelesna snaga. Ali, kad gladujemo ovu duhovnu hranu, koju smo malo prije evanđelju slušali, ovo je tijelo moje, ko mene gladuje živjet ću uvijek. Ko mene blaguje, po meni će živjeti. Zapravo, što se događa? Mi se pretvaramo u to hranu. Sjedinjujemo se s onim koji je postao čovjekom. Da bi nas pobožanstvenio. Sjedinjujemo se da bi nas oblikovao.
prožel čin božanskom ljubavi. Čovjek je tako gladan te ljubavi. I hranimo se da bi nas on prožel tom ljubav koja u vječnost traje. Ne ovo što zemlja daje, škrto daje, kratka je sreća zemaljska. Božanska vječnost traje. Zato svi mi znamo kad sjednemo blagovati ovu zemaljsku hranu. Normalno je da čovjek opere ruke čistim rukama da blaguje. Ma nekako smo imali, danas sve manje to imamo, onaj osjećaj poštovanja, kruh je nešto sveto, jer se nikad ne može dojesti. Pa iz poštovanja prema kruhu čovjek opere, ne samo radi higijene, nego radi poštovanja. Ali, osim te tjelesne higijene, mi na poseban način vjerni, katolik, koji je došao onome koji je jami Boži, ima i duhovnu higijenu, to je da opere dušu. Dolazimo ovdje, da dobijemo oproštenje, da steknemo pomirenje s Bogom, da se međusobno pomirimo, da operemo sve ono zlo što nas je trovalo, što nas je negrizalo, što je unoslo nemir i savjest. Kako bi čiste duše bili slobodni i blagovali onoga koji je rekao, ko mene blaguje, živjet će uvijek. Ko mene blaguje, pobjedit će živjet. Slušali smo u prvom čitanju iz ponovljenog zakona. Kako je Bog vodio narod izabrani kroz pustinu. I daje im poruku, držite moje zapovjede. Isto će to Isus reći kad ga je onaj mladić upitao, što mi je činiti? Isus mu kaže, znaš Božji zapovjed, drži. Možda će vam biti neobično što će danas u ovom svetištu progovoriti upravo o tim Božim zapovjedima. Zašto? Pa vi znate kako su Ivan Krstitelj došli na rijeku Jordan. I svako zvanje pitalo za sebe što je nama činiti. I on je svakome dao poruku i poruku. Kako bi Boga našao. I zato sam slobodan danas upravo Božje zapovjedi prisutnosti u naš život. Jer one su putokaz. One su pomoć kako postići cilj. Jer ako krenemo krivim putem, nikad cilja nećemo naći. A cilj nam je jednak. I ovi mali i stari, i zdravi i bolesni, i uki i neuki, svi želimo biti sretni. Sreću postići. I sve što radimo, to nas vodi da sreću postignemo. I zato je Bog i dao svoje zapovjede. I zato je poruka i u Starom Zavjetu i u Novom Zavjetu. Drži zapovjed. I danas, ovdje kod Svetog Ive, koji nas upućuje na janje Božje. Želimo čuti tog Boga koji nas žele voditi pravim putem. Onom što majke, kada upućuju dijete na put, spraga kućnoga kažu, sinko, Bog te upravio pravim putem. Da vidimo koji je to pravi put. Mi svi znamo kako Bog
poučava čovjeka i prva zapovjed, ja sam gospodin, Bog tvoj, nemaj drugi Boga uz mene. Braćo i sestre, ako je Bog onaj koji treba biti na prvom mjestu, onda meni je hoditi u susret Bogu, tražiti Boga. Moram istati do toga da ga susretnem, da ga nađem. Jer sam prazan bez Boga. Nesretan sam bez Boga. Kako ga naći? A nema tu recepta koliko da ideš doktoru pa te dar ne vije. Reci ti Isus Hrist. Molite. I daće vam se. Tražite i naći. Čovjek koji Boga traži, on s njim želi razgovarati. On želi Boga čuti. Zato mene i Sveto pismo upravo upozorilo. Ne živi čovjek samo u krugu, nego svakoj riječi koja izlazi iz Božih usta. Moram se naučiti Božju čuti. Ako mi je stalo do Boga, onda mi mora biti stalo i do njegove riječi. Do Svetog pisma. Bilo kad se navješta na misli, bilo kad ga sam čita. A znate što narod kaže? S kim si, takvi si. Ako se družiš s Bogom, Božja će te ljubav obuhvatiti. Ako od Boga bježiš, ne čudi se što si nesretan. Zato želimo čuti svetu gimu koja nam odavde poručuje. Što, ma, kloni se prazna vjerija. Kloni se vraćanja, čaranja. Rećeš kardinale, pa za toga ima. Nemojte da o tom govorim. Svi vi koji ste posrnuli na tom putu, ovdje se ispovijte, ne vraćate se kući dok se zlade otreknete. Svi ti praznovjerja, sva vraćanja, sva gadanja. Bog mora biti na prvom mjestu u mom životu. Onda idemo sigurno putem svetosti. Ako je nama Bog svet, onda van iz usta psovku, kletvu, proklinjanje. To je naša sramota, a i griota. Čudimo se što nema blagoslova. Kako će biti kad se samo kune i proklinje? A pogotovo i vrijeđa i psuje. Pa kako ćeš dobiti blagoslov kad ga psuješ? Danas, svi vi koji ste došli ovdje, a možda si imao tu slabost, učini zavjet, neću se vratiti kući dok ne odlučim van iz usta moje psovke, nikad više Boga povrijediti. Vi znate što narod kaže, nemoj pljuvati iznad sebe, na tebe će pasiti. Ako ćeš blagoslovit, onda ne vrijeđaj, ne psuj. To je druga Božja zapovijed. Treća, dan Gospodnji. Nekad se znalo po ovoj Bosni i Hercegovini, kada prolaziš, a i u Hrvatskoj isto. Kroz koje mjesto prolaziš, je li katoličko ili nije. Danas Bog ne može to razlikovati. Oni koji su gladni što više para, neka dobro došla, otvori radnje, zaradi, zgrni. E, luđače, još ove noći će naći se račun do tebe. Dan Gospodnji je dan po čemu mi prepoznajemo svoj identitet. Jer nedeljna misa je za nas najvažnija u tjednu dana. Zato svi vi koji ste danas došli ovdje na zavjet, neka vam